Poštovani gledatelji, lijepi pozdrav sa stadiona nogometnog kluba Lučko u Zagrebu. Sedmi je dan europskih sveučilišnih igara, dan u kojem ćemo dobiti i pobjednika u nogometu u muškoj konkurenciji. U žensko smo već dobili prije nekoliko trenutaka, to je ekipa Montpellier iz Francuske koja u finalu pobjedila španjolsku Valenciju. Prije nekoliko trenutaka na ovom terenu baš je završena utakmica za treće mjesto u kojem su nogometaši Osijeka poraženi od Kubana iz Krasnodara 3-0. U ovom muškom finalu slobodno možemo reći potpuno zasluženo našle su se momčadi njemačkog sveučilišta Bohuma i portugalskog sveučilišta Minha. Dva sveučilišta koja su pokazala najviše na ovim igrama. A o tome će nam nešto više reći moj sukomentator, inače izbornik nogometne momčadi sveučilišta Zagreb, gospodin Tomislav Grića. Pozdrav gledateljima Hrvatske televizije. Evo, nakon 7 napornih dana, po mojem mišljenju zasluženo finale između Minha i Bohuma i bez obzira na umor igrača očekujemo napetu i uzbudljivu utakmicu. Kao što iz uvodnih kadrova možete vidjeti, ugodno popunjene tribine na u Lučkom, tako da nas očekuje fantastična utakmica, nadamo se i kvalitetan nogomet. A evo nam i sastava Portugalaca. Inače, momčadi koja dolazi iz Brage. Na vratima će biti João Martins, na desnom beku Diogo Vieira, na stoperskim pozicijima Giovanni Alves i João Ferreira, na ljevom bočnu Diego Araujo. U veznoj liniji imat ćemo 5 veznjaka, na zadnjem veznom Pedro Oliveira, pa Joan Araujo, Bruno Correa, Agostinho Soares i Vitor Ribeiro i u napadu Antonio Dameida. Za Bochum na vratima Foher, desno Rumunj Maldea, na stoperskim pozicijama Fossi Lotters, na ljevom beku Apolinarski. U veznoj liniji bit će 3 igrača, Kaspari, kapetan Mengar i Debovjak. U vrhu napada Vibe, na desnom krilu Marc i lijevo Bengsch. Trener je Adam Fritz, koji već 4 godine vodi ovu momčad. Momčad koja je i europski sveučilišni prvak, koji su osvojili prošle godine u Osijeku. Evo nam je glavnog sudca Rumunja Mirčeu, inače sudac koji sudi prvu rumunjsku ligu, inače uvršten u UEFA Core Talent, znači program za mlade sudce, a sudio je i u nekim utakmicama europske lige kao četvrti sudac. Što se puta do finala tiče, Bochum je svoj put krenuo u skupini A, gdje je bio zajedno sa našim zagrebačkim sveučilištem, finskim Vidaskalom i Rotterdamom. U prvom kolu sa Zagrebom su remizirali 3-3, bila je to odlična utakmica, puna preokreta, o tome nam može nešto više reći i naš tu komentator. Pa da, to je nama bila prva utakmica na turniru, pa i prva ovako službenija, teža utakmica, gdje smo bili ravnopravni, gdje je bila utakmica sa puno preokreta, gdje su oni vodili 1-0 i 2-1, mi smo krenuli na 3-2, na kraju 3-3 završilo, mislim da je bila više zanimljiva utakmica nego kvalitetna. I tako da mi je drago da je Bochum u finalu i da to pokazuje da smo i mi mogli sa finalistima ravnopravno igrati. Da, nakon tog remija 3-3 sa Zagrebom u drugom kolu pobjedili su Rotterdam uvjerljivo 4-0, u trećem kolu i Vaskalu 3-0. Na kraju su uzeli drugo mjesto zbog slabije gol razlike, što ih je u četvrtfinalu odvelo na francuski Montpellier, gdje su dobili s minimalnih 1-0, a u polufinalu su pobjedili branitelje naslova iz Rotterdana Kuban 4-0. Što se Portugalaca tiče, oni su bili smješteni u skupini D sa ruskim Kubanom, Luzanom iz Švicarske i norveškim Fjordom. Luzanu su dobili u prvom kolu 2-0, u drugom kolu poraženi su čak od Kubana 0-1, a u trećem su dobili Fjord 3-0. U četvrtfinale su dobili madridski Jose Chela 1-0, a u polufinalu jučer su pobjedili nakon 11 teraca naš Osijek. Krenula je utakmica uvodno ispitivanja snaga. Formacijski Bochum stoji u formaciji 4-3-3. Trener Adam Fritz teži igri dosta putem krila, gdje je najopasniji igrač Marc, igrač brojem 18. Inače igrač koji je u mlađim naraštajima igrao za Hertu i bio jedan od velikih talenata njemačkog nogometa.
Mengart. Apolinarski. I bit će prvi udarac iz kuta za njemačko sveučilište. Baš Marc bit će izvođač tih prekida za Bochum. Inače, Bochum je plasman na ove sveučilišne igre zaradio osvojivši nacionalni kup u Njemačkoj. Ovo im je bio čak treći put da su bili nacionalni prvi. I evo prvog udarca, međutim, u blok. 2011. su bili prvaci Njemačke, 2014. i ove 2016. Već spomenuo sam već da su 2015. europski prvaci, gdje se to europsko nogometno sveučilišno prvenstvo održavalo kod nas u Osijeku. Minje na tom prvenstvu završilo kao treće. Marc. Ne mogu nikako Portugalci izaći sa svoje polovice. Mini pritisak Bochuma. Kaspari za Marca, međutim uspio je to očistiti Araujo. Tomislave, dosta je naporno, u 7 dana su obje momčadi odigrale čak 6 utakmica, to je vrlo naporno za ovakve igrače koji nisu profesionalci, nego su u stvari poluamateri. Pa da, to je i za profesionalce dosta naporno i nije baš normalno da se igra u 7 dana 6 utakmica, iako su bile skraćene po 35 minuta, jedino je ovo finale po 45 minuta, tako da je sasvim sigurno naporno i sasvim sigurno su igrači umorni. Odličan ubačaj Marca, međutim, dobra reakcija Diego Vieira. Ali to ćemo tek kasnije vidjeti. U ovom dijelu su po meni Portugalci malo oprezni, a Njemci su malo se nametnuli kao da su bolje momčete. Da, malo o tim pravilima. Ovaj prvi dio turnira do polufinala igralo se 2 puta po 35 minuta, međutim u finalu su organizatori odlučili da će se igrati 2 puta 45 po UEFA-nim i FIFA-nim pravilima, tako da ne ide to baš na ruku igračima koji su dosta umorni nakon svih tih utakmica. Ubačaj iz kuta, međutim čiste to ponovo Portugalci, no nastavlja se pritisak Bochuma, koji puno bolje otvori utakmicu. Vidi se da su noge dosta teške, pogotovo kod Portugalaca. Inače, puno toga se kod njih vrti oko broja 6, Pedro Oliveira, koji je u biti motor i pokretač svih tih akcija kod Portugalaca. Imamo sada nove prilike, Debovijak vuče jedan napad, međutim nije to bio najbolji pas. Tako da je to uspio očistiti Vieira. Na kraju samo ubačaj sa strane za Bochum. Mengart. Kaspari. Ide to sve u pozadinu do Fosa. Opet Marc. Pokušaj Kasparija, međutim uspjeli su to Portugalci očistiti. Lijepo kretanje na drugu stranu gdje je usamljen Apolinarski. Debovijak. Apolinarski. Sada lijepa kombinacija da je Bovijak, međutim dobro se tamo zagradio Vieira i lopta je završila u naručju Martinsa. Uvodnih 7 minuta, puno bolje otvaranje utakmice Bochuma. Da, trebalo bi reći da Bochum, koji sam gledao dvije utakmice,
u stvari prvu koju smo igrali protiv njih, nisam baš puno njih gledao, ali su promijenili sistem igre i igrače po pozicijama. Tako da protiv nas su izgledali u formaciji 4-2-3-1, a sada igraju 4-3-3. Tako je, da, u razgovoru prije utakmice imali smo priliku razgovarati s oba trenera. Također je i za promjenu formacije se odlučio i portugalski trener. Oni su igrali formacijski 4-4-2, danas igraju 4-1-4-1 ili 4-5-1. Prije svega se odlučio na to zbog umora igrača, a i nedostatka dvojice važnih igrača. Brune Kastra na lijevom beku i Silve. Polinarski to čisti. Oliveira. Nije to bilo precizno. Evo sada jedan pokušaj. Međutim, odlazi to na tribine. Dosta povučeno mi djeluje ovako portugalska momčad u ovim uvodnim minutama. Izgleda da čekaju svoju priliku iz polu kontre i kontre. Da, iz razgovora s trenerom smo saznali da on želi da kroz puno dodavanja dođe do nekih napadačkih akcija, a to baš sad ne vidimo jer se baš ne odlučuju na neku igru u svojem polju, odnosno kad oduzmu loptu. Evo, ovo su možda prvi pokušaj igranja. Biće lopta za Minho. Vraća sudac to na mjesto gdje je izašla lopta. Ruho u pozadinu do kapetana Alvesa. Pa Ferreira. Pokuša jedne dijagonale za Ribeirija, međutim nije to bilo precizno i lopta će biti za Bochum. Marc. Jedan pokušaj solo prodora, međutim pročitao je to Araujo. Debovijak okreće stranu gdje je usamljeni Apolinarski. Puno agresivnije djeluje Bochum. Nekako vi sa više žara su ušli u to finale. Evo sada prilike za Portugalce da naprave neki napad, možda bolji. Ništa, sudac se nije odlučio na nikada, nema prekršaja. I ide ponovno nova organizacija napada iz zadnje linije. Debovijak traži Marca u prostor, dobra lopta. Uspio je amortizirati Marc. Povratno za Kasparija. Centar šut, međutim nema nikog na drugoj vratnici i mirno će to iznijeti Vjera. Inače, Portugalsko sveučilište Minha, ova momčad već 4 godine igra zapravo zajedno. Treniraju 2 puta na dan za razliku od ostalih sveučilišta koji se pripremaju, ajmo reći, samo tjedan dana. Oni su gotovo mjesec dana bili skupa, što je velika prednost. Pa da, primjerice, naše sveučilište Zagrebačko, nismo imali neke prilike za pripreme. Prije ovog turnira smo imali prvenstvo Hrvatske na Visu gdje smo odigrali 3 utakmice, to nam je jedino okupljanje bilo. Prije ovih igara smo svega 5 treninga uspjeli napraviti radi obaveza igrača u klubovima, radi završetka prvenstva gdje smo htjeli da igrači isto naprave određeni odmor. Prvi izlet Portugalaca u... Malo opasniji, da, lijepa akcija, međutim nije bio najbolji centaršut, tako da su se
Da, Njemci tako uspjeli obraniti. Naše sveučilište Zagreb smo tek počeli oformiti ekipu i želja nam je da u sljedećoj godini to dođe do nekog većeg nivoa, da imamo i više okupljanja, za sada to nije tako. Ovo nam je bilo drugo okupljanje, znači ovih 6 utakmica nam je super dobro došlo i nadam se da nakon ovoga ćemo uspjeti sve više i više okupljanja imati. Da, na kraju ste osvojili 5. mjesto. Pa mislim da je to odlično, ali gledajući turnir, nisam sve ekipe vidio, ali sad gledajući finale, pa i volio bi pričekati da vidim do kraja utakmicu, ali mislim da ne bi bilo nezasluženo da smo i mi igrali ovo finale, jer ne zaostajemo za ovim ekipama i to smo pokazali protiv Bohuma, gdje evo ovih prvih 12 minuta je stvarno jako, jako oprezno, a mi smo uvijek igrali otvorene utakmice i sa puno golova. Da malo gledateljima i objasnimo kako u stvari dođe do selekcije tih igrača, kako ste vi odredili ko će igrati iza sveučilište? Pa i ne postoji neka velika selekcija jer smo ograničeni na studente, tako da i prije nije postojala neka reprezentacija sveučilišna, tako da to sve ide iz razgovora i pitanja po klubovima. Evo, sada jedne dobre prilike za Bohum, odlična šansa, ipak samo udarac iz kuta. I pitanja igrača između sebe. Ko je student, nadamo se da ćemo doći do većeg nivoa, jer i ove godine smo dobili veliku potporu Hrvatskog nogometnog saveza i gospodina Romea Jozaka koji nam je puno pomogao i u opremi i u svemu. Tako da nadam se da bude to bilo sve bolje i bolje i da ovo natjecanje bude bilo na većem, sve većem i većem nivou. Da, spomenuli ste da nije bila ovoga selekcija rađena. Rađena je u biti, to su igrači koji igraju treću ligu pa na dolje. Čak je bilo, mogli ste i bile mogućnosti da uzmete neke igrače iz prve i druge lige. Da, naše razmišljanje u stožeru je, tu moram odmah istaknuti naš stožer, gdje je Ronald Strumberger, inače sportski direktor Hrvatskog akademskog sveučilišnog sportskog saveza, koji je i nogometni trener, zatim je Damir Čavka i ja. Naše razmišljanje je da će ovi igrači igrati nogomet sljedećih 10-15 godina i u tom smjeru ih i treniramo i igramo ove utakmice. Tako da smo mi imali ove godine u ekipi jednog drugoligaškog igrača Filipa Bojića, gdje je u dogovoru sa njegovim trenerom napravljeno tako da odigra samo 2 utakmice u skupini i eventualno neku utakmicu za plasman. Tako da smo pazili, nismo inzistirali na tome da igra. Zatim Tibo Halilović koji je trebao biti priključen nama je potpisao za Lokomotivu u prvoj ligi, isto nismo inzistirali na njemu. Tako da mogli smo možda igrački, a 2-3 igrača sasvim sigurno jako dobro dođu. Nismo išli na neki rezultat, nego smo više išli, ponavljam, na neki razvoj da u sljedećih 10 godina se razvije ta sveučilišna ekipa. Da, vjerojatno da su oni igrali, možda bi rezultat bio i puno bolji. Pa, četvrtfinale protiv Osijeka je bila odlična utakmica, kada se izgubi 4-0. Mislim da treba biti tiho i ne pričati o utakmici, ali stvarno je to bila nevjerojatna utakmica gdje smo mi napravili 6-7 vrlo izglednih situacija. A Osijek, možda zločesto zvuči, jedan put prešao centar pa je zabio gol. Tako se ponovilo i drugom poluvremenu 2-0, ali potpuno smo nadigrali ekipu Osijeka koja je odlična ekipa. Tako da nije mi žao da možda nedostaje neki igrač, stvarno su dečki dobro odigrali, ali to je nokaut sistem. To je nogomet, draž nogomete, to se uvijek dogodi. Tako je, nogomet uvijek ne pobjeđuje, najbolji. Da, treba imati i sreće. Na kraju smo igrali protiv Madriđanja, sveučilišta iz Madrida, gdje je bila isto tako dobra utakmica i ekipe iz Montpellera, tako da smo i te utakmice oba dvije pobjedili, odlično su dečki igrali, a mislim da ne zaostaju te ekipe puno za ovim ekipama iz finala. Vratimo se na ovo finale. Digli su se malo Portugalci nakon onih uvodnih 10 minuta. Sada gledamo podjednaku utakmicu. Najbolju šansu imali su Njemci malo prije preko Bengša. Međutim, na kraju bio samo udarac iz kuta. Evo sada jedne greške. Fosa, međutim, očistit će to vratar Foher. Marc. Ubačaj sa strane za Minho. Ponovno je kod lopte Marc.
Mengart, Debovijak, pa u pozadinu do Lotersa. Još jedna duga lopta. Uspio je to čistiti samo na trenutak kapetan Alves. I ponovno od zadnje linije će pokušati organizirati napad njemačko sveučilište. Spomenuli smo da su već da su mjesec dana gotovo zajedno igrači iz Minja koji su se pripremali za ovaj turnir. Inače, oni su 4 puta nacionalni prvaci Portugala, a ovim je prvi put da su u finalu sveučilišnih igara. Većina igrača je iz kadra, igrača iz kadra Sporting Brage, gdje su odradili svoj kadetski juniorski staž. Dameida, dobro građenje. Jako oprezna utakmica. Mada su Njemci podigli bočne igrače visoko u fazi napada. Konačno, nakon, koliko je to već, 15 minuta, 18. 19. minuta je upravo krenula. Ali mislim da je preoprezna utakmica. Da, ulog je velik. Finale i naslov europskih sveučilišnih prvaka. Očekivali smo, ali i noge su teške, vidljivo je to. Nekako najsvježiji mi djeluju kod Bohuma Debovijak i Marc. Megard se dosta izvlači po loptu, inače on je zadnji vezni. Od njega kreće sva organizacija napada kod Bohuma. Sada jedna nezgodna lopta, međutim dobra reakcija kapetana Alvesa i sada prilika za kontru Portugalaca. Međutim, ništa i lopta je ponovno u nogama igrača Bohuma. Bilo bi interesantno da se napravi pravilo da se finala igra sljedećeg godine prva utakmica kad su igrači odmorni. Jer ove stvarno su umorni i vidi se da su jako oprezni. Mislim da bi to puno kvalitetnija utakmica bila da se igra prvi dan. Da, vidljivo je pogotovo kod Portugalaca da su noge teške. Da vlada veliki umor. Stoga je jasna taktika njihovog trenera. Međutim, vidjet ćemo koliko će moći izdržati. Na kraju samo goal out. Za vratara Minja Martinsa. Promada Meidi. Pred njega je bio Fos i na kraju će biti ubačaj sa strane za Bohum. Mengar. Nema prekršaja. Evo sada malo više prostora na onoj lijevoj strani gdje su Apolinarski i Bengsch. Lopta za Kasparija. Međutim, ispred njega je Joao Ferreira. Mengart. Dobar pregled igre. Rumunj Maldea. Na ovoj desnoj strani. Poziciji desnog bočnog. Prekršaj za Minho. Da, dosta je naporno u tih, ajmo reći, samo 7 dana imati čak 6 utakmica ako se dođe do finala. Da, da li je to dobar sustav natjecanja ili ga treba možda mijenjati? Sasvim sigurno nije dobar sustav natjecanja, ali
pošto to sve košta, dobro je da je organizirano, da se malo razvuče jedan, dva, tri dana. To sve puno više vjerojatno košta, vjerojatno to organizatori bolje znaju, ali sasvim sigurno ovo naporno. A treba napomenuti da smo imali sreće s vremenom, jer ipak smo imali dva dana kiše. Tako da je nije bilo baš napor. Nije toliko bilo naporno kao da je bilo, kak bi bilo da je bilo sunce. Da, na ovom prvenstvu je nastupilo 16 momčadi, krilo se diljem Zagreba, na čak 8 lokacija. Treni su bili vrhunski, možemo slobodno reći, uvjeti odlični. Da. Sve pohvale organizatorima za to. Jesu, teren u Sesvetama odličan, teren u Lučkom odličan, Rudeš odličan. Na Hašku, nažalost, nismo nastupili. Naravno, treba naše gledatelje upozoriti i podsjetiti da ovo nije profesionalno natjecanje gdje ne igraju profesionalni igrači, nego da se radi u biti o polo amaterizmu. Igračima koji su nekada igrali ozbiljniji nogomet, a danas u biti studiraju na fakultetima i odlučili su se na školovanje. Da, evo iz razgovora sa trenerima Portugala i Njemaca u ekipi Bohuma, kao što smo rekli, su igrači koji su prošli juniorski staž, odnosno do nekog nivoa kadeta juniora Bohuma, u ekipi Minha Sporting Brage, gdje je trener napomenuo da su svi igrači proizašli iz pogona Sporting Brage. Mi u Zagrebačkom sveučilištu nemamo priliku imati igrače Dinama, Zagreba, Lokomotive, koji bi bili neki nosioci kvalitete u našem omladinskom nogometu. Da, u Bochumu igraju, čak neki igrači su igrali za Bayer Leverkusen, Hertha Berlin, Borussia Dortmund, vratar je branio i u Šturmu godinu i pol dana, tako da radi se o zaista školovanim i dobrim igračima. Pa to se vidjelo tokom turnira, da su utakmice dobre, vidi se i po ovoj utakmici da je to dosta oprezno i da je to taktički poprilično dobro. Novi udarac iz kuta za Minho. Možda se može nekakva opasnost stvoriti iz prekida. Nije to bilo loše, međutim na prvoj vratnici reagirao je dobro Maldea. Dosta sreće za Njemce u ovoj situaciji. Još jednom će ubaciti Pedro Oliveira. Ponovno na prvu vratnicu. Sada je na pokušaj iz daljine. Nije bilo loše. Međutim, nema problema za vratara Fohera. Kao trener to ne bih volio, ali sad bih volio. Evo, da još se jednom možemo vidjeti nezgodna lopta. Dogodi neka greškica, pa da padne gol, mislim da bi onda bilo puno, puno interesantnije. Da se malo utakmica za kuha. Kako se zna reći, za kuha. Dosta oprezno jedni i drugi djeluju u ovih prvih 25 minuta. Ušli smo u 26. Jedan pogodak, puno bi toga promijenio na terenu, sigurno. Tražio tamo prekršaj Ribeiri, međutim sudac se nije odlučio na to. Biće samo ubačaj sa strane za Minho. Međutim, sada se ipak odlučio dati prekršaj Bochumu. Uvjeti za igru, slobodno možemo reći, nisu loši. Naravno, nisu ni idealni, međutim, ne bi trebali dodatno otežavati igračima. Pa mislim da su dobri uvjeti, da. Umor je vidljiv, ali su dobri. Evo sada dobre prilike, Merc. Pokuše dubinske lopte za Bengsa, međutim, nije to bilo najbolje. I lopta je završila u naručju Joa Martinsa.
Kada je jedna loša reakcija Fosa. To prve tri utakmice sasvim sigurno nije niti jedan put napravio. Da, igra je protiv vas. Vi to najbolje znate. Šteta da ne možemo gledati naše dečke u finalu, jer mi nekako uvijek sa pet igrača dolazimo u završnicu. Bilo bi interesantno vidjeti kako bi se mi ponašali u ovoj utakmici finala, gdje je taj neki veći ulog. Da, veliki ulog i to je vidljivo na terenu. Jedni i drugi dosta stoje onako taktički zatvoreno. Bochum pokušava nešto više prema naprijed, dok su se Portugalci odlučili na polu kontre i kontre. Evo sada velike pogreške, Bengsch i 1-0. 1-0, Bengsch vodi Bochum, 28. minuta. 1-0 za Bochum. Možda još kakvu želju da zaželimo. Da, evo, ostvarile su nam se nekako ta predviđenja da se malo utakmica zakuha. Uz greškicu. Veliku pomoć u tome imao je Diego Vieira, koji nije najbolje vratio tu porotnu loptu prema vrataru Joao Martinsu, a to je iskoristio Bengsch i doveo njemačko sveučilište u vodstvo u 28. minuti. Evo još jednom, lijepo je tu zaobišao vratara Minha i nije imao težak posao. 1-0 za Bochum. Evo nam i prvog žutog kartona na utakmici, baš taj tragičar Diego Vieira. Čini se da je sada malo i nervozan postao, naravno, radi te pogreške. Slobodno možemo reći da su Portugalci darovali taj pogodak Bochumu. No, bit će to bolje za utakmicu i nadamo se da nas sada očekuje puno otvoreniji susret. Evo ponovno kod lopte Bengsch. Evo još jednom te situacije, mirnu situaciju imao Vieira, loša povratna lopta. Bengsch je to pratio i nije imao težak posao, vodi Bochum 1-0 u 28. minuti. Da vidimo kako će sada nakon tog primljenog pogotka reagirati Portugalci, koji sada više nemaju puno vremena za obranu, nego će morati se otvoriti i tražiti nove rješenja u napadu. Možda je ovo njihova šansa, ponovno nakon prekida. Da vidimo na šta su se, na kako rješenje su se sada odlučili. Na drugu vratnicu. Međutim, pročitali su to igrači Bochuma. No, nisu uspjeli iznijeti tu loptu. I evo sada još jedan pokušaj udarca Araujo, međutim odlazi to preko gola. Ovi udarci su veliki pokazatelj umora, jer sigurno prve tri utakmice nisu to tako loši udarci bili. Da, čini mi se da je došlo i do promjene u sustavu igre formacijski, da to više sada nije 4-5-1, nego je sada 4-2-3-1. Digao je trener Minha Suareza na mjesto polu špice iza Dameide. Da vidimo kako će to funkcionirati. Marc brzo, odlično. Izveden prekid. Međutim, Vibe gubi duel od Joao Ferreira.
Malo vidimo ovog najvažnijeg, možemo reći slobodno, igrača motora, momčadi i Minja. Igrača s brojem 6, Pedro Oliveira, gotovo da je nevidljiv na terenu. Pa da, možda ga je i Bohu malo bolje pokrio. Evo ga baš kod lopte. Apolinarski to čisti ispred Ribeira. Još jednom pravovremeni Apolinarski. Prekršaj za Minho. Novi zadatak za Pedro Oliveiru. Ponovno dobro stoje igrači Bohuma u svom kaznenom prostoru. Evo ga Pedro Oliveira sada u jednom solo prodoru, odličan solo prodor, 1-1! 1-1, fantastičan pogodak Pedra Olivere. Evo, prozvali smo ga. Idemo sad na sljedeću želju. Prozvali smo ga i odličan solo i odlična solo akcija Pedra Olivere. I Minho izjednačio u 34. minuti na 1-1. Da, ovo je lijepo izgledalo. Nadam se da ćemo vidjeti još jedan put. 1-1, 34. minuta. Vraćaju se Portugalci u igru u ovim završnim minutama prvoga dijela. I ono što smo tražili, dobili smo utakmicu, smo dobili. Da, ali sad nam opet treba gol. Ja mislim da će sad biti još oprezniji. Evo još jednom te akcije Pedra Oliveira, odlična solo akcija, nanizao je dvojicu, trojicu igrača Bohuma i neobranjivo pogodio u suprotni kut za 1-1. Kako će sada reagirati Njemci na ovaj primljeni pogodak. Portugalci su se vrlo brzo vratili. Nakon samo 6 minuta. I ovo je nove prilike iz prekida. Opet Pedro Oliveira sada na drugu vratnicu. Dobar centar šut. Da Mejda, fantastičan udarac glavom, da Mejde, međutim još bolja reakcija Bohumovog vratara Fokera. Bravo i za jednog i za drugog. Sad su stvarno dvije, odnosno tri odlične reakcije, dva igrača Portugala i golman Bohuma. Odlična prilika za Minho, ali odlična reakcija Fokera. Stavlja se taj pritisak Portugalaca i bit će novi udarac iz kuta. Još jedna oštra lopta koja dolazi do Araujo, on vraća unutra i na kraju novi udarac iz kuta. Bolji Portugalci nakon onog primljenog pogotka. Pritisak je sve veći, gleda da su osjetili da mogu možda čak i do poluvremena doći i do vodstva. Na
prvoj vratici. Siguran je tamo Maldea bio. Još jednom se traži da Mejda. Debovijak. Odlučio se na ovo sigurno rješenje bez previše rizika. Ne mogu igrači Bochuma nikako izaći sa svoje polovice. Pritisnuli su ih Portugalci. Da, u ovom trenutku Portugal potpuno dominantni. Evo još jednom te odlične tog pogotka Oliveire. Nevjerojatno kako jedan igrač u želji da zaustavi, zasmeta dva druga obrambena igrača koji sad su sigurno bi ušli u blok. Da, nedopustivo je jednostavno da igrač prođe kroz sredinu. Gotovo neometan. Međutim, to je ona razlika koju smo pričali o profesionalnom nogometu i ovog poluamaterskog. Siguran Foker. Evo, moram reći da protiv nas golman Foher i nije tako dobro izgledao kako izgleda danas dobro. Da, vidjeli smo onu malo prije, onu odličnu obranu. Da. Kada je Dameida pokušao glavom. Fantastična reakcija vratara Bochuma. Marc. Ponovno u pozadinu do Fosa. Mengart. Marc. Čiste to Portugalci. Sada tamo duel Fos Dameida. Na kraju ubačaj sa strane za Bochum. Pokušat će novi napad organizirati kapetan Mengart. Evo dijagonale koje se traži Bengsch. Dobra lopta. Apolinarski. Pogreška Kasparija i nova lopta za Minho. Ulazimo u posljednjih 5 minuta prvog dijela. Nakon onih uvodnih 10 minuta mislim da možemo biti zadovoljni predstavom ovih dviju momčadi. Pa da, bez obzira na umor. Prvih 15 minuta jako oprezno, ali mislim da se sad izdogađalo neke stvari. Tamo Fos pod pritiskom Araujo. Dižu se linije Minha na polovicu Bochuma. Araujo će ubaciti, to ono nije to bilo najbolje. Međutim, dolazi lopta do Domeide. Dobar ubačaj sada, odlično i opet. Opet odlična reakcija Fokera. Ovoga puta obranio je pokušaj glavom kapetana Portugalaca Alvesa. Evo još jednom tog pokušaja, pogledajte. Ponovno sjajna reakcija Bochumova vratara. I ostaje 1-1. Novi udarac iz kuta za Minho. Čisti to tamo Lotters. Portugalci dolaze na korner samo sa 4 skakača, a nevjerojatno kojom lakoćom nadskoče u 16 metara Njemce, ali ne žele dolaziti u završnicu na korner, samo sa 4 igrača dođu. Da, nevjerojatno je to i da Bochum u biti
se brani sa čak desetoricom. Da. Samo jednom ga stavljaju u napadu. Evo, pričekat ćemo sljedeći korner pa ćemo vidjeti da je čak u odnosu u 16-tercu 10-4. Što je, pomanje 11. Što je nelogično za, za momčad koja napada sa samo četvoricom, a da oni ostavljaju samo da, jednog u napadu. Bila su dva odlična skoka, baš su nadskakali. Evo sada ponovno Portugalaca u opasnoj zoni. Novi udarac iz kuta za Minho. Evo da vidimo da li svi Njemci ulaze u... Da, evo sada možemo evo, vidjeti. Evo jedan ostaje. Jedan ostaje, ali ostaje na, na 18 metara. Da. A Portugalaca čak trojica ostaje. Četvorica u... Evo, četvorica. Kao samo, osigurači. Samo četvorica u 16 metara. Čak je i četvrti na rubu 16. Još jedan centar šut, međutim nije to bilo najbolje. Na kraju ponovno će to pokušati Portugalci organizirati. Duga lopta kojom se tražio Ribeiro. Bengsch za Vibea. Dobra reakcija Soareza. Kaspari traži Merca. Pročitao je to Araujo. Nestao je Debovijak. Vidljivo je to, pala je njegova snaga. Nema ni Merca baš. Evo ga upravo kod lopte. Debovijak. Mengart. Odlična lopta sada Debovijaka za Merca. Pokušaj udarca sada Debovijak. Nije to bilo loše, međutim odlazi to iznad gola. Opet smo prozvali Debovijaka, odmah je probleme napravio. Da. Bio je to solidan pokušaj Kristofa Debovijaka. Evo sada ćemo vidjeti to još jednom. Povratna lopta Merca. Međutim, nije tu bilo velikih problema za Joa Martinsa, vratara Minha. Ušli smo u zadnju minutu prvog dijela. Bengsch. Sada dobar pokušaj prema Kaspariju, no koncentriran je tamo Diego Vieira. Tragičar kod onog prvog pogotka. Samo jedna minuta. Ili? Tako je, samo jedna minuta produžetka u ovom prvom dijelu. A i nije bilo nekih većih prekida. Pa da, čak ovaj prvi dio je ok, utakmica bila. Bez obzira, možda nije bilo puno akcija. Ali mislim da je ova prednost, odnosno koncentracija da se ne pogriješi, iziskuje potrošnju velike energije, koliko god to izgledalo da nisu puno trčali. Ali ja bih kao trener volio da više, mi treneri koristimo riječ rizik i ta, tu riječ govorimo igračima da više riskiraju u tom nogometu. Da, u onih prvih, pogotovo ovih minuta, niti jedna niti druga momčad nije previše riskirala. Bochum je bio bolji, tražio taj pogodak, čak je i poveo nakon pogreške igrača Minha, međutim njihov, onda je uslijedio njihov pad igre. Minho se podigao i uspio doći do izjednačenja. I evo glavni sudac Rumun Milčea označuje kraj prvog dijela. Bochum, Minha, rezultat prvog poluvremena 1-1. Poveli su prvi Njemci u 28. minuti pogodkom Bengscha. Evo sada ćete moći vidjeti tu taj pogodak nakon pogreške Vieire. Tešnjak lijevom nogom i 1-0. Nije imao težak posao. I onda ovaj odlična solo akcija Pedro Oliveira i Minho je na kraju uspio izjednačiti do kraja prvog dijela.
možemo biti zadovoljni s onim što smo vidjeli u prvom dijelu, unatoč tim lošim uvodnim minutama. Cijenjeni gledatelji, toliko od nas za ovih prvih 45 minuta. Ponovno su s vama za 15 minuta kada počinje i drugo dijelo, drugo poluvrijeme.